makar ne dosegoh doba koje su dosegli oni prije mene, ipak sam posmatrao djela njihova i razmišljao o događajima iz života. Ostavljam ti oporuku, gdje ti otkrivam ono što mi je u srcu. Znaj da ono što bih najviše želio da usvojiš iz oporuke moje jeste da si svjestan Boga, da se ograničiš na ono što ti je Allah učinio obaveznim. Slijedi djela minulih predaka tvojih. Okani se raspravljanja o onome što ne znaš i ne govori o onome što te se ne tiče. Naređuj činjenje dobra, bit ćeš među dobrima. I odvraćaj od zla rukom i riječju svojom. I nastoj da si što udaljeniji od onoga ko čini zlo. Privikni dušu svoju da trpi neugodnosti, budući da je najbolje svojstvo čudi trpljenje u pitanjima istine. U svakom poslu predaj se Bogu svome, jer tako ćeš se predati zaklonu sigurnom i zaštitniku jakom. Išći samo od Gospodara svoga, jer je u ruci njegovoj sve, i davanje i uskraćivanje. Allah će urediti vanjštinu onome koji uredi unutarnjost svoju. Onome ko radi za vjeru svoju, Allah će učiniti dovoljnim svijet njegov. Onome koji lijepo uredi ono što je između njega i Boga, Allah će urediti ono što je između njega i drugih ljudi. Znaj da kada bude puhnuto u rog i svaki glas bude prigušen, a oholi i uobraženi budu uniženi, tad neće biti posrednika da posreduje, niti prijatelja da odbrani, niti isprike koja bi mogla koristiti. Učini pokornost Bogu načinom života, a ne samo vanjskim pokrivačem. Jer Islam je vjera koju je Allah odabrao sebi i čije je osnove učvrstio u istini. Poslao je objavu kao svjetlo, čiji je plamen neugasiv. Svjetlošću s kojom nema tmine, čašću za onoga koji je slijedi, mirom za onoga koji u nju uđe, uputom za onoga koji je prati, znanjem za onoga koji shvaća i presudom za onoga koji sudi. On te je stvorio i njemu je povratak tvoj. Tako mi sunca i svjetlosti njegove, i mjeseca kad ga prati ustopice, i dana kad ga očituje, i noći kad ga zakrije, i neba, i onoga koji ga sazda, i zemlje, i onoga koji je ravnom učini, i duše, i onoga koji je stvori, pa je nadahnu da znade šta zlo joj je, a šta dobro je. Uspjet će onaj koji je očisti, a izgubit će onaj koji je uprlja.